Dobar dan ljudovi moji, dobrodošli u novi videoklip. U današnjem videoklipu napravit ću top 5 vježbi za agilnost. Iako je ova lista top 5 vježbi za brzinu i agilnost, to nisu jedine vježbe koje trebate raditi, ovo je čisto mojih 5 koje ja preferiram, koje volim raditi. Uglavnom, da ne duljim ovaj uvod, pogledajte 5 najboljih vježbi za brzinu i agilnost. Za početak idemo nešto reći o brzini i agilnosti i zašto nam je to bitno u nogometu, a i u nekim ostalim sportovima kao što su košarka, rukomet, borilački sportovi i drugi. Brzina nam je uglavnom potrebna u bilo kojem sportu koji od nas traži duel igru, skokove, pripremu za udarac, sprintanja te naglo ubrzavanje i usporavanje. Agilnost ima i dobrobit u smislu prevencije od ozljeda i učenja mišića kako da se pravilno aktiviraju i kako da upravljaju malim promjenama u skočnom zglobu, koljenu i kukovima. Danas su sportaši jači, brži i eksplozivniji nego ikad prije. Svi žele skakati više, udarati jače i trčati bolje. Implementirajte vježbe brzine i agilnosti u vaš trening i budite ispred konkurencije. Nadam se da ste uživali u ovom klipu i da ste naučili nešto novo. Lijep pozdrav!